uzvanici. Meni je zaista velika čast i zadovoljstvo pozdraviti vas ovdje u Hrvatskom saboru u ime svih zastupnika i zastupnica i u svoje osobno ime. Drago mi je da Hrvatski sabor nastavlja ovu tradiciju, da prima dobitnike nagrade Ponos Hrvatske, da smo se na barem ovako mali način, simboličan način, uključili u kontakt s vama, s ljudima koji ste pokazali najviše vrijednosti koje čovjek može pokazati. Pokazali ste da je vrijedno živjeti kako bi se pomoglo drugom. Ja vam zaista od srca čestitam. Čestitam i onima koji su utemeljili ovu nagradu, listu 24 sata, čestitam i udruzi koja brine i koja okuplja sve vas. I želim vam reći da nemam mnogo ovakvih dana u Hrvatskom saboru, da nemam mnogo ovakvih dana kada se mogu pokloniti i čestitati i pokazati sav svoj respekt, poštovanje prema vama, jer još jednom kažem, učinili ste nešto najviše što čovjek može učiniti, žrtvovali ste i vlastite živote, neki od vas kako biste pomogli drugome, ili neki su se odrekli vlastite komocije, vlastitog ugodnog života da biste pomogli drugome.